Dobar dan, dragi moji. Sada ćemo raditi matematiku. Vidite da nam je na prvoj slici prikazana torta sa svječicama. No zašto je to važno? Važno je za matematiku jer ćemo danas prebrojavati predmete i prebrojavat ćemo osobe. Na početku sam vam pripremila jedan video, pa vas molim da pogledate dobro taj video. Kao što vidite, prikazan je praščić, prikazana je svinja koja slavi rođendan. Koji rođendan slavi ova svinja? Kako ćemo to saznati? Tako što ćemo prebrojati količinu svječica na njezinoj torti. Pa idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ima 9 svječica na torti. Koji je onda ovaj praščić slavi rođendan? 9. rođendan. Ovaj praščić ima 9 godina jer je 9 svječica, ali slavi 9. rođendan. 9 godina, 9. rođendan. Vidite kako broj 9 različito zvuči u različitim rečenicama. 9 godina, 9. rođendan. Zašto je to tako? Danas ćemo naučiti zašto je to tako. Danas ćemo govoriti o glavnim i o rednim brojevima. Znam da vam sad to zvuči jako nepoznato i neobično, ali do kraja videa to ćete naučiti. Kada je ovaj praščić imao 1 godinu, kolika je količina svječica bila na njegovoj torti? Kada je imao 1 godinu. 1 svječica. On slavi prvi rođendan. Upalio je 1 svječicu na torti, zar ne? Količina svječica na njegovoj torti je 1. A kojemu je to po redu rođendan da ga slavi? Pa prvi put u životu slavi rođendan. Znači 1 svječica, 1 godina, ali prvi put po redu on slavi rođendan. Kada ima 2 svječice na torti, koliko on godina ima? 2 godine. Praščić ima 2 godine kada ima količinu svječica na torti 2. A koji put po redu on slavi rođendan? Sjetite se, već je slavio prvi, znači prvi put je slavio prvi i onda je sad došao, ima 2 godine, prošla je još 1 godina i on sad opet slavi rođendan. I kojemu je to po redu rođendan da ga slavi? Drugi po redu. Znači drugi po redu rođendan. 2 godine, drugi rođendan. Dobro. Koliko on sada ima svječica? Rekli smo da je količina svječica na torti 9. Praščić ima 9 godina. A koji onda on to po redu slavi rođendan? Prvo je slavio prvi, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa peti, pa šesti, pa sedmi, pa osmi i evo sada slavi 9. rođendan. 9. put po redu on slavi svoj rođendan i ima sada 9 godina. Dobro. Kao što sam vam rekla, govorit ćemo o glavnim i o rednim brojevima. Glavni i redni brojevi. Pomoći će nam praščić u tome, ništa ne brinite. Glavni broj ti kaže ono što ti je glavno. Koliko praščić ima godina? 9. Tu ćeš napisati količinu njegovih godina, količinu predmeta na ovoj torti, a to je 9. 9 svječica. I tu će biti napisan broj 9, jer je to glavni broj 9. I sada nam ostaje reći što je to redni broj. Pa to smo već malo prije rekli, zar ne? Koji mu je rođendan po redu? 9. Imate li prijedlog kako se to piše možda? Reći ćemo vam to kasnije, za sve vas koji niste sigurni, a sada pogledajte još jedan video i recite mi koliko je osoba na ovom videu prikazano. Pozorno prati. U redu. Koliko je osoba prikazano na ovom videu? Kolika je količina osoba na ovom videu? 3, zar ne? 3 osobe su na ovom videu. Dobro. Koji bismo mi onda rekli da je glavni broj? Ako on kaže kolika je količina? 3, bravo. A sada imate jedan zadatak ovako. Pogledati iznova ovaj video, ali mi morate reći koja je osoba po redu koja ima ružičaste tenisice. Znači, koja je osoba po redu koja ima ružičaste tenisice.
Vjerujem da ste svi primijetili koja je to osoba. Koja je to osoba bila po redu koja ima ružičaste tenisice? Razmislim. Koja po redu osoba ima ružičaste tenisice? Osoba broj 1, osoba broj 2, osoba broj 3. Ali po redu, koje su to osobe? Ova je prva po redu, druga po redu, treća po redu. Treća po redu ima ružičaste tenisice. No vratimo se mi na glavni broj. Što smo rekli? Hajde, probajte se prisjetiti. Glavni broj kaže količinu predmeta na slici ovoj našoj, odnosno količinu osoba na slici. Koja je količina osoba? Kažete 3, idemo vidjeti. Bili smo u pravu, uistinu je 3. Redni broj osobe koja ima ružičaste tenisice je prva osoba, druga osoba, treća. I treća osoba ima ružičaste tenisice. Idemo vidjeti jesmo li bili u pravu. Jesmo. I sada sam vam otkrila kako se piše redni broj. Treća, 3 točka. Glavni broj 3 osobe, a koja je po redu osoba s ružičastim tenisicama? Treća, 3 točka. Kako će se onda pisati tamo kada smo pričali o prašićevom rođendanu? 9. rođendan. Kako ćemo ga zapisati? 9. 9 točka. Bravo, dragi moji. Ja sada za vas imam novu fotografiju, onu koju ste na početku vidjeli. Torta sa svječicama. Recite mi količinu predmeta, količinu svječica na ovoj torti. Kako ćete znati i prebrojati? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Količina predmeta na ovoj fotografiji je 13. Količina svječica na ovoj fotografiji je 13. Recite mi, ako je količina, ako si prebrao sve koliko ima, je li to glavni ili redni broj? Glavni broj, jasno, bez točke 13. Količina 13. Mene sada zanima mjesto predmeta u redu. Mjesto ovog zadnjeg predmeta u redu. Koje je to mjesto? Koje je to s lijeva na desno kad gledaš mjesto u redu? Koje je to mjesto u redu? Kako ćeš znati? Ponovno brojiš. Prvo mjesto, drugo, treće, četvrto, peto, šesto, sedmo, osmo, deveto, deseto, 11, 12, 13 mjesto. 13. po redu je zadnji predmet u ovom redu. 13. po redu je ova svječica. 13 točka. 13. 13. svječica. Kako zovemo taj broj 13? Redni broj. Količina, sve koliko ih ima, glavni broj 13. Po redu, mjesto u redu, redni broj 13. I sada ćemo još to jednom ponoviti ovako. Glavni broj kaže koliko je predmeta, količinu svječica, količinu osoba, a redni broj mjesto predmeta u redu, mjesto svijeće u redu ili mjesto osobe u nekom redu. Sada ćete mi reći količinu predmeta na ovoj fotografiji. Kako ćete znati količinu predmeta? Prebrojat ćete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači, količina predmeta, sjetite se, kaže da je glavni broj. Koliki je onda glavni broj ove fotografije? Pa 9, zar ne? Glavni broj fotografije, odnosno glavni broj koji predstavlja količinu svijeća na fotografiji je 9. A koji je redni broj? Redni broj, podsjećam, predstavlja mjesto predmeta u redu i mene sada zanima mjesto predmeta koji je najmanji na ovoj fotografiji. Mjesto svijeće koja je najmanja na ovoj fotografiji. Idemo pronaći najmanju. Odnosno najnižu. Ova je najniža i ova. Ove dvije su jednake. To su dvije svijeće koje su na ovoj fotografiji najmanje. Idemo s lijeva na desno vidjeti koje su one po redu.
prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma. Ova je najmanja na 7. mjestu, 8., 9. Znači, svijeća na 7. i na 9. mjestu, svijeća na 7. i na 9. mjestu su najmanje svijeće, odnosno najniže svijeće. Redni broj svijeća koje su najniže su 7. i 9. 7. i 9. Pogledaj još jednom razliku. Glavni broj se piše bez točke, predstavlja količinu svijeća, 9 ih je sveukupno, a redni broj označava nekakav red predmeta. Pa nas je zanimala koja je svijeća po redu najniža. To je bila 7. i 9. svijeća. U redu, dragi moji, to je bilo sve za danas. Sretno!